Otišao sam na trg ptica i kupio sam ptica za tebe, moja ljubavi. Otišao sam na trg cvijeća i kupio sam cvijeća za tebe, moja ljubavi. Otišao sam na trg gvožđa i tražio sam okove za tebe, moja ljubavi. A onda sam otišao na trg roblja i tamo sam te tražio, ali te nisam našao, moja ljubavi. Ovim stihovima, drage gošće, drage žene, drage gospođe, francuskog pjesnika Jacquesa Prévert, pozdravljam vas i darujem vam ih za Dan žena i za što bolji današnji skup. Meni sad ovdje piše u scenariju srdačan pjesen. Znamo da žene drže trijuga kuća, s obzirom na to da se bave politikom i javnim radom, neminovno preuzimaju i četvrti ugao i zbog toga radni naziv ovog današnjeg okupljanja je četvrti ugao. To je sad bilo spontano. Volite buglove. Drage gošće, a i pokoji gošćić. Dobrodošli ovdje na kartu. Forum žena Hrvatske stranke umirovljenika pozvao vas je da zajednički podsjetimo javnost na položaj i ulogu žena u društvu, pogotovo žena u najboljoj dobi, zreloj dobi. Prigodan povod zato je nadolazeći datum kojeg smo davno proslavljali uz karanfile, ruže, vino i pjesme. To je naročito bio sjajan praznik za nas muškarce. Koliko sam se puta napio. Iz tog vremena. Ali samo sam se zbog vas opijao. S tog doba poteče i onaj vic. Što si uzeo ženi za 8. marta, ali uzeo sam i 100 dinara. Sada je taj slavljenički dio samo poticaj za cjelogodišnje djelovanje za prava žena, a ne samo za 8. mart. I sada ja lijepo molim gospođu koja ima fenomenalno prezime Višnju Fortunu, predsjednicu Zagrebačke organizacije Hrvatske stranke umirovljenika i predsjednicu Foruma žena Hrvatskog društva umirovljenika da pozdravi goste, i to je njezin zadatak, naročito svoje kolegice iz drugih stranaka i nama svima poznate i drage Zagrebčanke, u čijem smo radu, nastupima u javnosti uživali godinama. Gospođo Fortuna, dođite. Dođite. Hvala lijepa, dobar dan svima. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas danas u ime Hrvatske stranke umirovljenika, ali i u ime Foruma žena Hrvatske stranke umirovljenika. Meni piše pljesak. Željela bih pozdraviti drage nam goste. Ovdje je danas sa nama gospođa Gordana Sobol, saborska zastupnica i predsjednica. Nije Forum žena kod njih, ali isto tako žena je. Hvala. Predsjednica Foruma Hrvatske narodne stranke nam se ispričala, žao je što ne može doći. Ovdje je sa nama gospođa Marica Mirić. Predsjednica povjerenstva, zapravo mreža žena invalida, osoba sa invaliditetom. Ovdje je sa nama Marija Mustač. Predsjednica povjerenstva za slijepe žene i mreže slijepih žena Hrvatske. Također je sa nama, nije nam došla predsjednica sindikata umirovljenika Jasna Petrović, ispričala se, ali nam je zato u svoje ime poslala gospođu Biserku Budigan, koja je predsjednica sindikata umirovljenika Zagreba. Isto tako sa nama je gospođa Marija Kalibota. Marija, molim te. Nije nam mogao doći također gospodin, bi bio, možda se uplašio jer je mislio da će biti same žene. Pa će nam se, Marija Kalibota nam je predsjednica Matice umirovljenika grada Zagreba.
I kako ne bi bili samo politika, nevladni sektor i udruge, mi smo se potrudili da pokažemo da imamo naše, one koje nas podržavaju, to su i gospođa Vera Zima, mislim da je njeno nam pozdravljati. Zatim nam je gospođa Ksenija Erkel, ja namjerno ne govorim svoje jer ću to se pitati. Naše divne dame, isto tako gospođa Karmela Vukov-Colić. Hvala vam puno, također što ste se odazvali, jer nas umirovljenika ima puno i svi ćemo biti umirovljenici, još jednom hvala. I ono što sigurno ne smije zaboraviti, a to je naš predsjednik Hrvatske stranke umirovljenika, koji je zaslužan i za osnivanje foruma žena Hrvatske stranke umirovljenika, gospodin Silvano Hrelja. Obratite nam se kada mu damo riječ. Hvala vam puno. Evo ja isto sada pozdravljam Brigitte Bardot, predstavnicu Obranka u Parizu. Ne, to je iz jednog drugog scenarija. Predstavljam članice predsjednika foruma žena Hrvatske i stranke umirovljenika. One su inače svestrane, puno toga rade, pa neću spominjati sve njihove funkcije. Marija Ilić, aktualna potpredsjednica HSU-a, već dva mandata, dogradonačelnica Belišća, veliki borac za prava i obespravljene, ponižene umirovljeničke populacije. Nažalost, ona zbog obaveza nije ovdje s nama se mogla pridružiti, ali ja je pozdravljam. Pozdrav Vladani Petrović, članici drame, riječ od teatra. I neki predici niza glavnih uloga do odlaska u mirovinu. To je bilo vječak, prekačak. Bivša poduzetnica iz Zagreba, Gordana Pažur. I danas je vrlo aktivna. U ulogama civilnog društva. I volonterka je na plavom telefonu. Halo? Spomenka Grgorić, diplomirana pravnica iz Siska. Koja u zahtjevan rad u HSU ima zanimljiv hobi, a to je izrada nakita od kupskih školjki. To je iz rijeke Kupe. Ne pecate. Davorka Vukadin Samarđić. Diplomirana pravnica iz Zagreba s iskustvom rada u Centru za dokumentaciju o ratu u Uredu za suradnju sa Haškim tribunalom i u Hrvatskom kristoslovnom društvu. Srdačan pozdrav svima onima koji nisam pozdrav. Gospođa Fortuna će nam sada imati jednu prezentaciju. Govorit će o strateškim ciljevima foruma žena u HSU. Gospođa Fortuna, krenite iz ugla u ugao. Evo, hvala lijepa, još jednom vas pozdravljam, ali želim ispraviti moju veliku grešku. Zapravo, kad je netko vaš, onda na njega mislite uvijek, ali kada trebate istaknuti, ne kažete. Pa bih zapravo pozvala svoju kolegicu Ljiljanu, saborsku zastupnicu Hrvatske stranke umirovljenika. Te gospodina Šempera, također Hrvatska stranka umirovljenika, saborski zastupnik. E pa sada možemo krenuti zapravo na ono zbog čega smo se danas zapravo i okupili. Obzirom da nam je u oči Međunarodnog dana žena, željeli smo da to ne bude baš samo prezentacija onoga što smo mi zajedno članice predsjednice učinile, nego da to bude malo i svečarskog tona. To ćete do kraja vidjeti što smo sve smislili za vas, da nam bude ugodno, ali ja bih najprije željela zaista prezentacijom upoznati vas na strateške ciljeve foruma žena Hrvatske stranke umirovljenika onako kako smo si mi zacrtali. To nije sada mrtvo slovo na papiru, to je nešto što će se kroz naš rad i djelovanje naravno stalno i kontinuirano mijenjati i nadopunjavati. Zašto smo ovako krenuli? Zapravo svjesni smo činjenice da su žene kroz povijest nisu bile ravnopravne, nisu bile u poziciji u kojoj su žene danas,
i zapravo sigurno je jako dobro što je naša Hrvatska stranka umirovljenika zaista posebnu pozornost obratila i na žene i na branitelje, pa smo tako prošle godine osnovali forum žena Hrvatske stranke umirovljenika kao i forum branitelja Hrvatske stranke umirovljenika, što smatram da je vrlo bitno da imamo još dodatne kategorije naših građana, onih koji su nam isto, svi su nam potrebni, ali evo smatram, pa bih sada vam ukratko prikazala one ciljeve koje smo si mi zacrtali. Dakle, Hrvatska stranka umirovljenika je demokratska i socijalno-politička stranka koja djeluje radi ostvarivanja programskih načela i ciljeva koji su ujedno temelj za rad foruma žena Hrvatske stranke umirovljenika. Načela i ciljevi uključuju zalaganje za demokraciju i razvoj parlamentarne demokracije s usmjerenošću na usvajanje i primjenu svih suvremenih shvaćanja političkih sloboda i ljudskih prava. Nadalje nam osnaživanje žena u procesima odlučivanja, osnaživanje rodne ravnopravnosti organizacije. Nadalje, promicanje vrijednosti rada, zaštita prava koja proističu iz rada, kao i zalaganje za unapređenje tekuće i razvojne gospodarske politike kao osnovnog uvjeta za ostvarivanje zadovoljavajućeg života, životnog standarda umirovljenika, tako i svih građana. Ovo smatramo također jednim od vrlo bitnih ciljeva gdje će se naše predsjedništvo zapravo, s čim će se intenzivno baviti. I želim posebno istaknuti što sam i rekla da Forum žena Hrvatske stranke umirovljenika sada će kroz svoje programske ciljeve osnažiti odluke donesene u Hrvatskoj stranci umirovljenika, na našem predsjedništvu, na našem središnjem odboru i utjecat će na provedbu nacionalne politike za ravnopravnost spolova. Kroz ovo vrijeme svjesni smo i činjenice da još uvijek nismo potpuno zadovoljni, ne možemo biti potpuno zadovoljni, pa sam sigurna da će naše članice, da ćemo mi kao predsjedništvo sa našim partnerima iz drugih, iz naših koalicijskih stranaka imati još puno posla, jer još uvijek ima dosta pokazatelja neravnopravnog položaja žena u društvu. Ja bih tu sad ukazala samo na neke, to je vrlo bitan položaj žena na tržištu rada. Tu smo svjesni svi da tu ravnopravnosti još uvijek ima, neću reći da je nema, ima je, ali malo. Zatim, primjena rodno osjetljivog odgoja i obrazovanja nedovoljna je. Zatim, podzastupljenost je sigurno u procesu donošenja političkih i javnih odluka, kasnije kroz prezentaciju to ćete i vidjeti, te učestalost, nažalost, nasilja nad ženama. Kako bi mogli djelovati, raditi, morali smo si dobro vođena ta politika i sada je situacija vrlo, vrlo teška i uvjerena sam da ćemo iz te situacije zajedno, ova vlada, da će iz te situacije naći izlaza i izaći. Sigurno nije tako jednostavno i sigurno oni koji očekuju da je to trebalo biti riješeno, sigurno nemoguće to riješiti tako brzo, ali moramo imati vjeru, moramo biti uvjereni da će se to učiniti. Međutim, veliki broj nezaposlenih je danas, e sada, pokazatelji nam ukazuju da od tog velikog broja nezaposlenih, naravno, nažalost, najveći broj su nezaposlene žene. Evo, tu smo nas žena, mislim da bi se mi žene trebali urediti. Nadalje, utjecati na široku, zapravo na primjenu ugovora o radu za ženski dio radno aktivnog stanovništva. Zatim uskladiti objavljivanje natječaja za zapošljavanje sa zakonom o ravnopravnosti spolova. Zatim vrednovati dodatne uvjete za smanjenje, ovo ću baš lagano govoriti, da čuje naš predsjednik što smo mi žene smislile. Dakle, za smanjenje dobre granice za odlazak u punu starosnu mirovinu žena koje rade u izuzetno teškim uvjetima. Vrlo bitna je razvoj ženskog poduzetništva, zatim poticati uključivanje muškarce u skrb za djecu, te participacija u kućanskim i obiteljskim poslovima. Neki će reći da ulazimo predaleko u obitelj, ne, mi samo to na neki način potičemo, a svaka obitelj će sebi organizirati to na svoj način. Zatim,
Sigurno ćemo se baviti time da osiguramo smještene kapacitete za djecu u vrtićima i za one u osnovnim školama. I forum žena predsjedništvo, imat ćemo puno posla i na, baš na ovom području. Zapravo to je, onda rekla sam, to je različitih modela izgradnja u području socijalne sigurnosti, zatim razvoj sustava sufinanciranja u smještaje za domove umirovljenika za one korisnike koji nemaju dovoljno svog prihoda i nemaju onoga koji može to osigurati, zatim osiguranje smještajnih kapaciteta za osobe sa specifičnim oblicima demencije ili drugih oboljenja. Nadalje, to je razvoj novih oblika stanovanja za osobe starije dobi. Ulaskom u EU biti će nam vrlo bitno i važno. Poticanje raznolikosti ponuda usluga za starije i nemoćne, to je razvoj van institucije. Evo, ja se ovdje mogu pohvaliti da je zapravo u Zagrebu van institucija na jednoj vrlo visokoj razini i da u tom dijelu zaista Hrvatska stranka umirovljenika je imala veliki, veliki utjecaj sigurno. Nadalje je primjena normi gerijatrijske zdravstvene njege u domovima za starije i nemoćne. Sada imamo 4 stupnja, vrlo bitno, i primjena već sreće. Hrvatska u tom dijelu je dostupna visok stupanj. Ja bih ovdje spomenula naše partnere, vrlo bitne, to je naša matica umirovljenika Hrvatske i Zagreba, naš sindikat umirovljenika Hrvatske i Zagreba i sve ostale udruge. Zaista imamo jednu kvalitetnu i jako dobru suradnju. Nadalje, evo, tu je naša Marija, tu je naša Marica, predstavili smo ih i sve ostale, mislim da je tu i udruga nezaposlenih. Sve su to udruge koje s nama imaju vrlo kvalitetne suradnje i samo zajedno možemo učiniti puno. Svaki za sebe ne bi učinio, neću reći ništa, ali ne toliko kao što to mi možemo učiniti zajedno. Nadalje, vrlo važno područje je sigurno organiziranje okruglih stolova, edukacija, prevencije u svim područjima, kako se ne bi dogodile nekakve nepredviđene situacije. I ovdje nam treba prevencija. I ovdje trebamo prevenirati kroz obitelj, kroz pojedinca, kroz sve, kako bi sve ovo o čemu sam prije rekla, one negativne, bilo ih iz dana u dan što manje, a to je naša misija i to je naša vizija. Zatim je nadalje još vrlo bitno uvođenje proaktivnog pristupa starenja u cilju zaštite ljudskih prava. Naš forum će se itekako aktivno time baviti. Vezano uz socijalnu politiku, vrlo bitno područje, to je uklanjanje nasilja nad ženama. Ovo što ću vam sada naše, ono što smo si mi zacrtali je jedno, ali problem je ono i ide velik. Upravo onim tamnim brojkama koje nigdje ne pišu, kojih ne poznamo ni mi, ni nevladin sektor, ni institucije. Tu moramo osnažiti žene, majke, kako bi imali snage neprijavljenih, kao što sam rekla, a posebno se to odnosi na na seksualno nasilje, ono se najteže zapravo prijavljuje. Zatim osiguranje kontinuirane financijske potpore našim skloništima za žene žrtve nasilja. Ali ne samo osnovati sklonište, to nismo napravili, napravili smo onaj prvi dio. Moramo savjetovalište organizirati, moramo organizirati sve kolike stručne, psihičke, psihološke pomoći ženama, djeci, kako bi ona iz tog skloništa izišla osnažena da zna što će dalje učiniti. A ne da ostane na toj razini i da čeka u skloništu godinu, dvije ili više. To nije naš cilj. Zatim nam je bitno smanjenje, e sad ovo slušajte dobro, negativnog trenda iskazanom na izravnim izvorima 2009. godine. Znate što se tada dogodilo, postotku žena i muškaraca. Te poticanje političke naobrazbe kroz okrugle stolove, tribine i javne rasprave, uključujući što više žena u tijela Hrvatske stranke umirovljenika i poticanje žena na aktivno uključivanje u politiku. Ja bih ovdje rekla primjer Zakona o ravnopravnosti spolova i Hrvatske stranke umirovljenika, kako to, dakle, Hrvatska stranka umirovljenika u Hrvatskom saboru ima... Molim za to! I da budemo primjer ostalima koji to nemaju,
Isto tako, dolaze nam sada lokalni izbori i tu moramo biti uvijek zajedno, vjerujte, samo zajedno možemo najviše i paziti na zakon o ravnopravnosti spolova. Tu će naš forum imati, drage kolegice, jako puno posla da nam što više žena uđe u politiku od predsjedništva Hrvatske stranke umirovljenika. Ja sama nisam ovo napravila. Napravili smo zajedno, a sve to pregledalo je budno oko našeg predsjednika, reklo je sad je dobro nakon 10. put. Hvala vam puno. Hvala gospođi Fortuni, jako je to lijepo kazala, mislim da je treba predložiti za doživotno predsjednicu. Posebno pozdravljam, što sam u početku napravio, predstavnike javnih medija, posebno pozdravljam predstavnike HRT-a, RTL-a, TV Nove, koji su ovdje prisutni. Samo je to sada nevidljiva televizija. I još imam jedan ispravak, kada se govori o umirovljenju sa 67 godina, to je tipfeler, ide se u mirovinu, žene idu sa 76 godina, a muškarci sa 35. E, sada ćemo diskutirati o svemu tome. A ja predlažem prvu gošću da bude diskutant ovdje, a to je moja prijateljica i još aktivistkinja, suradnica Ksenija Erken. Ksenija, dakle imam sada, idem najprej po mikrofon ovaj mikrofon. Dakle ovako, ti si majka, umirovljenik, majka, sad si višestruka baka, supruga. Kako to sve skupa i, što je najbitnije u tom slučaju, ti si umjetnica. Dakle, bavi se umjetničkim poslom niz godina, skoro od djetinjstva. Kako sad to sve skupa te konce povezati? Pa, mislim da to sve žene koje ovdje sjede, a koje osim familije i sve su nešto drugo još sa strane radile, znaju da je to vrlo teško, moguće je i uvijek jedna strana pati. Ako si malo dao se više na onom poslu, pati malo u kući, ti se skupi previše veša, previše ovo, previše ono. Ako si se dao previše u kuću, onda te zaborave ljudi pa te ne zovu više da pjevaš, da radiš i tako. Tako da je dosta teško, ali je sve se može. Ja sam htjela reći da je meni zapravo žao danas kad sam baka četvero unuka i prvi put imam muške unuke, dva komada, ja imam dvoje ženske djece. I danas kad vidim te muške klince, mi je žao da ja recimo nisam imala možda sina, jer mislim da je velika odgovornost na majki koja odgaja sina da od njega stvori nama dobrog partnera posle za ovo, a ne da naši sinovi budu mali sinovi. Da bi se taj obrazac ponašanja promijenio, mislim da bi bilo jednostavno, samo po sebi bi se neke stvari odvijale. E, ovo je bilo zakucavanje. Htio bi te postati još jedno pitanje. Tvoja majka i ti, dakle, da usporediš život svoje majke i svoj život. Pa ja sam kao mlada djevojka, ja mislim da to 90% mladih djevojaka radi, uvijek mislila, joj, sigurno neću biti kao moja mama, sve ću ja to drukčije, sve ću ja to promijeniti, joj, ja ću to bolje, ne znam, ovako, onako. Naravno da je generacijski sam ja imala puno kvalitetniji, zdraviji, bolji život nego moja majka, to mi je bilo omogućeno samim tim nekim procesom razvoja, ali sad se uhvatim da rečenice unucima izgovaram identične ko što je moja mama meni. I mislim da u tome nema ništa loše. Mislim da je lijepo da smo mi ostali tako vezane, moji roditelji već ih dugo jako nema, ali strašno kad dođemo u neke godine, ja mislim da mi to svi ovdje znamo, strašno se vraćamo svojim korijenima u svakom smislu. Pa i u smislu, recimo, jezika. Stari ljudi počinju govoriti točno, bez obzira gdje žive, onaj jezik koji su učili u djetinjstvu, dolaze im na pamet takve rečenice, ko što su se recimo izgovarali i tak dalje, a pogotovo te emocije
se nikad ne prestaju za svoje roditelje, bili oni s nama ili ne, ali u nekim godinama postaju nam jako važne i značajne. Sad kad znamo da puno toga nije trebalo mijenjati, da se samo treba u koštac uhvatiti sa životom i na najbolji mogući način sebi i svojima omogućiti jedan zdrav, kvalitetan i dobar život, sad se vrlo često sjetim svoje mame i žao mi je da sam svašta o njoj mislila i govorila i tako dalje. Posljednjih godina se u literaturi pojavljuju neki autobiografski romani, autobiografske priče. Što ti o tome misliš? Ženske priče. Žene autore. Ja nisam znala da ću ja ovako sve ozbiljne stvari pogovarati. Samo ozbiljno. Dobra knjiga je dobra knjiga, bez obzira koju napiše. Naravno da danas, meni se čini, ja sam zadržala od gimnazijskih dana, strašno sam veliki čitač i strašno puno čitam i hvala Bogu da nek mi to ostane do kraja života. Jako se knjige su neke profanirale, jako ima, recimo ja sam godinama si želim izdati neku svoju malu kuharicu, ne knjigu, neki ovako priručnik, jer mislim da to zaista znam. A me sram kad danas već svi izdaju knjige i ovi koji znaju i ne znaju, pogotovo kod tih kuharica, mislim, neću sad ja imenovati, ali ovako nekakve poznate naše javne osobe su izdale kuharice, a znam da, što bi rekli kod mene u Senju dole, da im možeš u bijeloj kuti proći kroz dimnjak koliko one kuhaju. Mislim, kad imaš šta reći, kad znaš to jedno veliko umijeće napisati knjigu, konačno to sve, kad je dobra knjiga, jednostavno dobra. Da li je napisala žena ili muškarac, po meni je sve jedno. E, dobro, ovo je za uvod, a sada bih ja molio Kseniju da nam nešto i otpjeva. Za to vrede.
Ide to, baki, ide. Što ide? Sve ide. Bako, sve ide. Nekada sam upao da jedno bako ima 35 godina. Moguće, izračunao sam, moguće. Ja smatram da dobra žena nadahnjuje čovjeka, da ga sjajna žena interesira, lijepa žena ga očarava, a osjećajna žena ga zadobiva. To je rekao Anatole France. A što će nam kazati predsjednica foruma žena SDP-a Gordana Sobol? Zahvaljujem gospodinu Šiljku. Poštovane dame, onako baš sam nekako ganuta. Stvarno, evo ga, podsjetili ste me na neke dane. Hvala vam na tome. Dakle, drage moje dame, drage žene, prijateljice, draga Višnja, izuzetna mi je čast da ste me pozvali da podijelim ovo današnje događanje i ugodne trenutke sa vama. Istina, i s povodom, propovodom formiranja i osnivanja foruma žena Hrvatske stranke umirovljenika, na što vam stvarno najiskrenije čestitam, a onda i povodom evo Međunarodnog dana žena koji smo evo oduvijek obilježavali. U jednom periodu su ga mnogi osporavali, ali mislim da smo danas definitivno došli do toga da je to dan koji jednostavno moramo obilježavati i moramo se podsjećati i međusobno osnaživati i ohrabrivati i podsjetiti se da između jednog i drugog 8. marta ili 8. ožujka, kako kome drago, postoji jedno vrijeme kada se također moramo međusobno družiti, pozivati na ovakve skupove, na ozbiljne skupove, na rasprave i diskusije. Mislim da što se tiče danas položaja žena u Hrvatskoj, ono što nam definitivno je možda u nekim periodama nedostajalo, ali drago mi je da mi se čini da je to ponovno došlo u prvi plan, a to je naše međusobno povezivanje. I sad nije bitno da li smo mi žene trenutno u politici, da li se radi o umjetnicama, ženama poduzetnicama, znanstvenicama. Dakle, u tom dijelu mislim da je došlo vrijeme da radimo tu nekakvu poveznicu jer su nam problemi i situacije u kojima se nalazimo, s kojima se susrećemo u stvari zajedničke. I čini mi se da smo, evo ako mogu kazati Višnja, i mi žene iz SDP-a zajedno sa vama ženama iz HSU-a, ali i kolegicama iz HNS-a i IDS-a, ako su danas makar neke od njih ovdje, dakle pokazale da zajednički možemo dovesti do određenih promjena. Sjećaš se Višnja kako smo se borile unutar koalicije, moram kazati, prije prošlih parlamentarnih izbora da unesemo naše dijelove programa što smo mi htjeli u naš zajednički program i osobito mi je drago što je ta naša suradnja se nastavila i dalje kroz različite edukacije, a danas smo praktički pred lokalnim izborima i tu nam je potrebno osnaženja, povezivanja i stalnog prisustva u javnosti, rad na podizanju vidljivosti žena. Evo, naši budući kolegica, mi u forumu SDP-a, forumu žena SDP-a, kako djelujemo već 16, 17, 18 godina, to je već onako jedan dugi period, imamo iskustvo, želimo ga podijeliti sa vama, želimo ga prenijeti. I evo, završila bih uz čestitku za Međunarodni dan žena svima vama koje ste ovdje, ali svim ženama koje vi predstavljate ovdje u ovoj dvorani, pozvati na još jednu suradnju, a to je, dakle, za nekakvih 10 dana održat ćemo još jednu edukaciju zajedno sa, nadam se, i bar nekim ženama iz HSU-a koje idu u bitku za, na lokalnim izborima u smislu pokazivanja što žene mogu i moraju dati i žele dati lokalnim zajednicama u kojima žive. Evo, ne želeći dalje duljiti, još jedan put se zahvaljujem na mogućnosti da budem s vama ovdje i još jedan put svima vama, ženama i svima onima koje nisu danas ovdje, ali su mislima s nama, čestitam Međunarodni dan žena. Hvala lijepo. Hvala gospođi Sobol.
lijepo je zaista govorila. E sad vi meni uklonite jednu dilemu, vi to bolje znate od mene. Ja sam ovdje sa strane sada to sjedio i moram reći iskreno da sam više gledao Sobolicu nego što sam je slušao. Jel sam ja normalan? Da li se to uklapa, mislim, u temu ili... Uklapa. Kad neka žena kupuje mušku košulju, onda je zaljubljena. Kada je pegla, onda je udana. Ako pritom i pjeva, onda je i prvo i drugo. Znate ko to rekao? Salvador Dali. Predsjednica ženske inicijative HNS-a Sonja Kenin, molim vas. Nije došla Kenica. Ja sam joj se zahvalila. Aha. Nešto nije došlo. Dobro. Pojmo onda ja dalje. Imam ja žena. Samo činjenica što mi je žena pružila ruku, značila je čitavu epohu u mom životu. To je pak rekao Dostojevski. Ovdje je predsjednica Saveza društva distrofičara Hrvatske, Marica Mirić. Molim vas. Hvala. Hvala. Hvala lijepa. Zajednica se Saveza osoba Hrvatske i iznimna mi je čast da mogu upravo se obratiti ovom skupu iz razloga niza poveznica. Prvo, prezadovoljna sam slušajući ovaj program. Znate, ovako sveobuhvatan program može pročitati i predstaviti Višnja Fortuna. I vjerujte, mi koji dugo godina surađujemo sa Višnjom Fortunom znamo da će se i ostvariti i to mi je posebno drago. A zašto sada nešto reći ovdje i kakva je poveznica između mreže žena s invaliditetom i žena umirovljenica? Jako velika, iz nekoliko razloga. Jedino kad ste govorili o onim intelektualnim poteškoćama, ne znam zašto ste pogledali mene, a malo i regu. A malo i regu ste vidjeli. To moje poteškoće. Kamen mora negdje pasno. Zlato provjeravamo vatrom, ženu zlatom, a muškarca ženom. Stari Pitagora. Mislim da je ovdje predsjednica povjerenstva za slijepe žene i mreže slijepih žena Hrvatske, Marija Mustač. Lijepo vas molim. Dobar dan svima i srdačan pozdrav. Izuzetno mi je zadovoljstvo što smo eto danas zajedno s vama i prije svega čestitke u ime Povjerenstva za slijepe žene Hrvatskog saveza slijepih i mreže slijepih žena Hrvatske forumu sa željama za puno dobrog, uspješnog, plodonosnog rada u kojem, kao što je i moja prethodnica rekla, evo, zadivljena sam što već u startu u svojim programima vode računa o svim skupinama, pogotovo onim marginaliziranim skupinama kojim su i žene s invaliditetom. Čuli ste u izlaganju predsjednice foruma kako su žene inače diskriminirane. A kada se radi o ženama s invaliditetom, u ovom slučaju slijepim ženama, one su i dvostruko i trostruko diskriminirane. Prvo kao žena, onda kao osoba s invaliditetom, onda nažalost u velikoj mjeri i unutar populacije žena s invaliditetom. Slušajući pažljivo ovaj program i predstavljanje programa, evo, hvala svima onima koji su ga smišljavali i vodili računa i o osobama s invaliditetom, pogotovo ženama. I hvala vam na današnjem pozivu. Rado ćemo se pridružiti i priključiti i surađivati u svakom smislu, jer samo zajednički možemo doći do određenih ciljeva. I tim našim zajedničkim radom će postati i stvarnost ono što svi rado koriste kao nekakvu moto, da zajedno mijenjamo svijet, da je svaka država civilizirana onoliko koliko brine o onim skupinama kojima je najteže. Evo, ovdje je u startu već to u programu što nažalost rijetko srećemo uopće u programima političkih stranaka, često se i ne sjete
osoba s invaliditetom, a da ne govorimo o tome na koji način, vidjeli ste i sami, su bile u tom smislu pitanja i u popisu stanovnika i tako dalje. Stvarno diskriminacija na svakom koraku. A mi smo eto zato da se pridružimo, da zajednički radimo na tome, a pogotovo da nam vi pomognete u tom području dijelu odlučivanja, s obzirom da evo ni slijepe žene, a općenito na osobe s invaliditetom više nemaju svog predstavnika u Saboru na mjestu gdje se donose ključne važne odluke. Mi kao povjerenstvo za slijepe žene organizirani smo tako kroz mrežu žena da svaka udruga slijepi u Hrvatskoj, a ima i 27 u sklopu Hrvatskog saveza slijepih, ima jednu predstavnicu u mreži slijepih žena. I evo, gospođa Višnja je bila i prošle godine kada smo eto, mi se uspjeli i unutar populacije slijepih nametnuti i dan bijelog štapa uzeti da slijepa žena bude u centru, eto što nam se i ona i tada priključila na našem skupu i već tada dala podršku, a inače je kroz svoj rad i informirana i u toku sa svim onim što rade slijepe žene, kao da praktički sjedi u našoj mreži. Stoga mi jako veseli taj dio suradnje, a pogotovo eto da pomognemo slijepim ženama u toj višestrukoj diskriminaciji. Mi puno radimo na edukacijama, na osnaživanju žena, na njihovom osposobljavanju za neovisno življenje. Puno radimo i na tome da se aktiviraju, da bude aktivne u svojim lokalnim zajednicama i ne samo u djelovanju u sklopu udruga slijepih i te svoje misije koje eto nažalost imaju na osnovu svog invaliditeta ili recimo toga što ih je s obzirom na invaliditet snašlo, jer njihov je položaj u istinu jako, jako težak. I samo zajedničkim radom i djelovanjem moći ćemo ga promijeniti. Jednom riječu reći ću vam jedan podatak. Primjerice, ja sam članica Udruge slijepih Zagreb, gdje jednako tako vodim povjerenstvo za slijepe žene. Od 1200 članova koliko ih ima udruga slijepi, preko 50% su žene, a više od 60% je eto onih koji stari životne dobi. No, bez obzira na sve to, ako vam samo velim da od 1200 osoba u gradu Zagrebu ih radi svega 156. Ali jednako tako moram reći da je grad Zagreb jedna suvremena, već odavno metropola koja je u Europi, i da mi, s obzirom da smo u Zagrebu, možemo reći da imamo puno toga dobroga i puno privilegija, bez obzira što nam se čini da nam je jako teško, a pogotovo nas manjina koji radimo i živimo od svoga rada. Kada iskoračimo iz Zagreba, nažalost slika se potpuno mijenja. I sada da se ne bi to pretvorilo, jel, da o tome da vam ja iznosim ili da ne daj Bože kukam kako je teško, u istinu je teško i položaj žena s invaliditetom je jako težak i alarmantan. U tom smislu sam naš program Povjerenstva za slijepe žene i mreže jednako tako ima svoj u svom radu i povezivanje sa svim drugim asocijacijama, udrugama, organizacijskim oblicima žena, upravo da bi zajednički jače djelovali za naše bolje sutra. A naš osnovni moto u našem radu je: možeš ako misliš da možeš, budi aktivna i budi uključena, za odustajanje uvijek prerano. Evo, s time ću i završiti. Hvala vam što ste nas preduvitrili, već eto danas pozvali na suradnju. Mi je objeručke prihvaćamo, a vas molimo eto da nam pomognete da poboljšamo kvalitete života slijepih žena u Hrvatskoj. Hvala. Hvala gospođi Mustač. Ja s vremena na vrijeme odem u udrugu slijepih i tamo im čitam ove neke svoje nedostoće. I uvijek se dobro tamo osjećam sa svojim prijateljima. I uvijek ste dragi gosti. Je, hvala vam lijepa gospođi Mustač. I znam prije dvije godine kada je bila, mislim da je to bilo prije dvije godine kada je bila Noć muzeja, onda smo tamo Enes Kišević, Kemal Monteno i ja napravili stvarno jednu dobru priredbu za građanstvo i za slijepe osobe. U totalnom mraku smo dva sata imali priredbu. I najgluplja žena može upravljati pametnim muškarcem, ali budalom može upravljati samo jako pametna žena. U ime sindikata umirovljenika Hrvatske, pisarka Budigan, molim vas, izvolite.
Dobar dan prije svega. Moram se ispričati u ime naše predsjednice Jasne Petrović i pozdraviti vas u njeno ime, u svoje osobno ime. Ovo što imam u ruci nije govor, pa nemojte očekivati da ću jako dugo ovdje vam oduzimati pažnju. Mi doista Hrvatsku stranku umirovljenika smatramo svojom strankom. Dugo godina surađujemo, dugo godina smo im podrška, a isto tako i sa gospođom Fortunom na nivou grada i na nivou ovog Ureda za socijalnu zaštitu. Ja ću samo sada reći da mimo, osim ove vaše priredbe, hvala. Hvala, gospođo Budiga. Imam još jedan citat, Bernard Shaw ga je rekao: vjernost vam je kao svrbež, vjernost vam je kao svrbež. Pritom vam je još zabranjuju da se češate. Sada je ovdje trebao biti predsjednik Hrvatske, Matice umirovljenika Hrvatske, Vladimir Nožević. A kakvi su muškarci, nije došli. Molim predsjednicu Matice umirovljenika grada Zagreba, Mariju Kalebotu. Pozdravljam štovani skup u ime Matice umirovljenika grada Zagreba. Što reći? Osim da su nam ciljevi, programi isti kao u sindikatu, kao u gradu Zagrebu, koji je naš štovani partner, naročito bih zahvalila gospođi Višnji Fortuni koja nam je uvijek pri ruci kad treba pomoć. Željela bih naglasiti da naša borba nije borba samo za ove umirovljenike današnje, nego je to borba i za buduće naraštaje umirovljenika. Zato pozivam svih da nam se priključe u toj borbi. U onom četvrtom uglu kojeg je spominjao gospodin Šiljak, nema još uvijek dovoljno žena. Međutim, gdje su te žene? To su hrabre žene koje su na terenu, kako ja volim reći. Žene koje svojim svakodnevnim radom dokazuju da su još žive, da još mogu, da još rade i da žele boljitak ovom društvu. E pa u ime svih njih ja kažem sretan nam dan žena. Hvala. Naranđa na stolu, tvoja haljina na podu, a ti u mojoj postelji. Blagi pogled trenutka, svježina noći, toplota moga života. To je napisao Jacques Prévert, a to si mali Vojo zamišlja, kad govori o Karmelu Vukom Zoliću. Već mi dugo nijedan muškarac tako nešto lijepo ovo nije rekao. Baš za dan žena. Ajde, nastavi za nama. Ide ti. Kad već citira ovako lijepo ovo sve, onda ima, ne znam ko je rekao, ali sigurno zna. Rekao je jedan muškarac, mi upravljamo svijetom, svijet ženama, a nama žene. I mislim da je to jedna velika istina. Imaš pitanje neko za mene? Imam pitanje. Ti si majka, ti si kćerka. Bavi se, televizijski poslom što znamo, bavi se i turizmom. Kako to sve skupa? Pa imamo i baku. Imamo baku, pa evo, tako to nekako skupa uspijemo. Imali smo i djeda, pa su nam oni puno pomagali. I uistinu se nekako pomažemo, htjela bih reći da ste vi moćna gomilica ovog društva. I ne dajte da vas bacaju u zapečak. Meni ste jako važni, ovaj umirovljenički sektor u mom životu. I hvala lijepa evo moje mami koja je krasna baka i naravno svim bakama i djedovima ovdje. Imaš još pitanje? Imam još jedno pitanje. Da li se dovoljno žena u Hrvatskoj bavi politikom? Pa razmišljala sam ja malo o tome. Mislim da zapravo uopće ne mogu skužiti kako smo zapele mi ovdje gdje smo zapele. Jer mi imamo fenomenalne predispozicije, ima nas više. Duže živimo. Možemo raditi 10 poslova dok vi radite jedan posao. Bog nam je dao sve moguće alate da vas zavodimo, da vas varamo, da vas na svoj mlin vodu navučemo.
da vas preobratimo, da mislite kako mi želimo. I ono što je Ksenija rekla, mi vas rađamo, mi vas odgajamo. I uopće mi nije jasno kako je do problema došlo. U stvari, mislim da smo u mnogo čemu dobre i da ne kažem sad bolje, ali jednako dobre, ali ono što bismo morali uistinu naučiti od vas muškaraca jest kako držati stranu jedan drugome, kako se podupirati, jer vi to tako fenomenalno radite, a mi to tako zglajzamo, da je to strašno. I željela bih reći da bi stvarno voljela, evo, da se mi svi sad, sve žene koje su ovdje, onako čvrsto primimo pod ruku i krenemo zajedno, jer bi to bila ona prava potpora, jer onda svaki put kad bi neko digao ruku na neku ženu, digao bi na stotine, i svaki put kad bi neko bacio neku ženu s posla, bacio bi stotine i stotine bi reagirale, i kad bi neko zlostavljao neku djevojčicu, tisuće žena bi diglo glas za tu djevojčicu. Mislim da na tome moramo poraditi i da su nam onda sva vrata otvorena, da neće biti onda više potrebe razgovarati o ravnopravnosti spolova, o tome da su žene slabije plaćene, da su na lošim mjestima i da ih je manje u politici. Jesu li žene koje se bave politikom poprimile način ponašanja svojih kolega političara? Pa ja ne znam, ja ne bih mogla biti, bojim se, u politici, jer ja sve kažem što mislim, a političari ti ne kažu uvijek što mislim. Ja bih propala u toj politici. Tako da ja ne znam, ali ima sigurno žena kojima jako dobro i bolje od muškaraca ide politika, ali ne zato što lažu, nego zato što znaju prešutiti i znaju reći samo ono što treba reći. Možda je to stvar, ne znam ti reći. Je li ljubav žene jača od ljubavi muškarca? Pa ako ćemo suditi po vjernosti, rekla bih da da. Ne govorimo o vjernosti. Je li to vezano jedno uz drugo, ha? Nije. Ako se nećemo složiti, idemo se primiti ženske podruge. Ajde sad ti samo dalje. Pa ja bih sad zapjevala nešto, jer Ksenija je tako završila, ali ne znam, pjevati različit ćemo zako ja budem pjevala. Stoga bi vam evo od srca čestitala Dan žena i jako mi je lijepo da ovakvih skupova imam, a nisam ni znala da se skupljate ovako i uvijek ću vam doći. I samo bih još željela reći da vas, evo malo sam daleko ja još od te mirovine, ali smatram vas izuzetno sretnim, jer mislim da je velika stvar i velika prednost doživjeti i mirovinu i unuke. To sam htjela reći u današnje vrijeme. I nadam se da će se stvari poboljšati i s tim mirovinama, gledam ja i moju mamu kako se muči, da ćemo i u tome poraditi onako, držeći se ispod ruke jedni i drugi i s ovim krasnim muškarcima među nama, jer i oni su nam važni, naravno, i bez njih ništa ne bismo mogli. Ima još jedno pitanje, smršaju vas? Pa znaš li to diskriminirajuće pitanje? To ti prvo imam reći. Druga, aplicirala sam za neki univerzitet u Americi, niti me ko pitao šta sam po spolu, niti koliko godina imam. I to bismo trebali promijeniti u aplikacijama za naše poslove i prijavljivanje. Ni za kime te nisu pitali. Čula sam i kako si rekao gospođi Sobol da si i to bi ti bilo diskriminirajuće kad bismo sad htjeli gledati. Ja sam to i postavio kao pitanje, nisam sam... Ali hvala ti što si primijetio. Lijepo je. Lijepo je kad nas žene muškarci primijete. Hvala ti. Hvala. Ono u početku što sam rekao stoji. Naravno na stolu, tvoja haljina na podu, a ti u mojoj postelji. I sad imam dva citata. Mi smo oboje tako blizu nebu. Gospođo, vi jer ste lijepi, ja zato što sam star. To je rekao Viktor Hugo. Još ima jedan Katajev je to rekao. Nije važno je li žena pametnija od muža, ako on to ne shvaća. Vera Zima, molim te. Vera Zima. Zaslužila si. Mislim da da. Čestitam svima Forum i Osmi mart, treći Vojvod. Ti si, koliko si odigrala tih uloga? Koliko je to? Pa odigrala sam, na televiziji, na filmu?
da ne gnjavim narod ovdje, dugo već pričamo. Zvala sam računovodstvo u kazalištu neki dan i presretna bila kad su mi rekli da mi teče 35. godina staža. Bravo. Dakle, koliko je to uloga? Previše, 20, 50, 100. Puno uloga. Raznih teatara, bila sam glumac skitnica, nisam se uhljebila u HNK ili Gaveli, nego sam šetala od kazališta do kazališta i jako puno igrala, tako da mislim da se to sad vidi u ovim televizijskim serijama, da je to jedna glumica sa iskustvom. koliko su se te uloge za tebe prilijepile, koliko su oni dio tebe? Pa, sretan si kad se prilijepi i kad joj možeš nešto dati, na ulogu. Meni to drago. Pa da, imala sam ih sigurno više od pola, su bile one na kojima sam i dobro radila i koje su se zalijepile. Jesi li se ti za neku posebno zalijepila? Pa jesam, da. Za neke krčmarice, za neke tužne jele i tako, da. Za dobre uloge kazali, a sad na kraju za ružu, budimo se. Kao i Tribusoni koji rade tu seriju, da. Ja sam isto iz Bjelovara. Strašno se, ajmo malo otisiti. Strašno se jede, strašno stalno jedete u seriju. A sad ne, u ovim zadnjima nije nam više sponsor Konzum, pa... Pasi kobasice koje su u škrinji po 3-4 dana, pa samo glume. Život glumice, stvarno život glumica u odnosu na život glumaca. Ima li razlike, ima li dodatnih točaka, ima sigurno dodatnih točaka? Pa, mislim da je tu isto jedna velika doza šovinizma muško-ženskih. Ja sam morala puno puta udariti čakom o stol i čak i opsovati. Nisam bez vraga dobila ovaj brustolni bum da bi se izborila za neko mjesto koje je njima kao ono, da, to, da. Tako da, utoliko je slađe. A sad, znaš, mislim da ko u svakom poslu se trebaš izboriti, promislit, vjerovat sebi i negdje žene ipak toj svojoj intuiciji moraju vjerovat i tako stvari. Dovesti do nekih realizacija. Obično na dodjelima Oscara, inače kažu to i u intervjuima, mnogi hvala mojoj ženi, hvala mome mužu, hvala djete. Imam djete, dakle, to ste indiskretno pitanje. Ti se nisi nikad udala? Ne. Nisam? Da. Pa nisam se udala. Pa nisam stvarno. A Ksenija se samo jedna. Nemam više pitanja. Ja ću samo, s obzirom da sam kao glumac, isto neću pjevat što veli Karmela, samo ću s Agajem Matošom jednim vas pozdraviti kojeg sam skratila. Ma koliko uzdiglo se srce plonuti mora, mora pasti. Sudbino, prijeno mi klone, odaj mu još jedan put svasti. Još nekoliko jasnih dana, da cijelog sebe u njih stisnem i grleći se, ljubeći se, ostatak mladosti da usnem. Gospođo Višnja, predlažem da za jednu od sljedećih tema uzmete, na primjer, ne, nije nikako što s ozbiljno govorim, da uzmete informiranje i kultura za umirovljenike. Ja imam jedan zgodan projekt da se osnovi jedan penzionerski radio. Ali to ozbiljno govorim. Sada ćemo pogledati ono što sve žene vole, a vole naravno i muškarci. Modistica gospođa Nada Kobali, to je bilo veliko zadovoljstvo. Posebno je za ovu prigodu
Forum žena HSU-a kreirala prave ukrase. Topke. Pozdravite gospodinu. Da radi. Topke. Pogledajmo, uživajmo sad u ovoj mini mode Revije Kobali. Napominjem da su šarmantne manekenke iz mode agencije Tarol. Topke inače dolazi iz Turskog. Gledajte ove serije. Znate kad dolazi ovaj žviće, veli, care, dolaze Turci, njegov glasnogovornik, a on pita, gdje dolaze? Na RTL ili na TV Novu? Dakle, to kad dolazi iz Turskog, to je zapravo bio ukras kojeg su spreda nosili konji. Međutim, ovdje se radi o tokama, podredno riječ je francusko, to su male, krasne, ukrasni šeširići. Uz napomenu da su to prvotno bile odvjetničke i sudačke kape. Evo, Revije, gospođe Kobali, hvala vam gospođo Kobali, manekenke, Taro, izvolite. I glazbu volim. Only
ulicama i hvala gospođi Komali. Hvala puno. Mi smo neće predvidjeli da govore još ovdje gospođe između ostale koje sam ja danas već pozdravio ovdje i predvidjeli smo i to da nam još jednu pjesmu pjeva i Ksenija. Međutim, vremenski smo stisnuti jer ovaj prostor je iznemljen, ali još se održalo ovdje domjenak. Tako da se ispričavam i tim gospođama i gospođi Kseniji što do toga neće doći. Vjernost apsolutno postoji. Možda na domjenku. Na domjenku. I one mogu pričati na domjenku. Vjernost apsolutno postoji. To se najbolje vidi po onim ženama koje su vjerne. Izgledaju tako iskreno nesretne. Na to mi najbolje paše predsjednik Hrvatske stranke umirovljenika. Poštovane kolegice i kolege, drage dame, i meni teče 35. godina staža, Vera. Ali ja sam neutra. Vidiš što su argumenti. Pred 5-6 godina bio sam u posjeti Etiopiji, u Addis Abebi, u sklopu aktivnosti Interparlamentarne unije. I pored zgrade UN-a imate kosture zgrade od 15 katova. Dakle, betonski kostur, nema ni jedne dizalice. Znate kako kod nas, šuma dizalica. Pitam ljude, kako se doprema taj građevinski materijal? Na 15. kat, počinje od početka pa do gore. A kaže, čujte, to Etiopljanke rade za 1 dolar dnevno. Dakle, betonske blokete po jedan na 15. kat, tako da. A pitam, a kaže, a šta rade muškarci? Kaže, pa oni filozofiraju, stalno pričaju, raspravljaju o svemu. Jel vam to nešto liči i na neke naše situacije? Mislim, dakle, čisto da vidite da nismo samo mi sami, da ima i drugih svjetova koji tako poštuju ženska prava. A ima još jedna zgodna izreka, ne znam koji je izrekao, ja nisam sigurno smislio, ali mi je zgodna. Šta mislite, ko stoji iza svakog uspješnog muškarca? Uspješna žena. Pogrešno. Iznenađena punica. Dakle, evo, što da vam kažem, nije vrijeme za politiku, ovdje je sve rečeno. Ja se s ovim što je danas ovdje rečeno bavim još iz svojih sindikalnih voda, dakle sindikalnog rada. Ja puno sam slušao za razliku od drugih muškaraca i ove su mi teme jako poznate. Bio sam na seminarima ženske mreže za jugoistočnu Europu, izuzetno kvalitetnim seminarima tada u realizaciji ženske mreže vaše sadašnje predsjednice, gospođo Budigan, Jasne Petrović, gdje se stvarno moglo čuti sve i secirati ova problematika do udjela. Mi u Hrvatskoj stranci umirovljenika nismo osnovali forum žena da bi imali jednakije od jednakih, nego zato što su ženska prava u dijelu ljudskih prava što se krše, odnosno nedovoljno se primjenjuju. I mi smo relativno srećom i dobro došli do pozicije 50-50 u Hrvatskom saboru. Nismo jedina stranka, druga stranka su Braco i Seka, isto su 50-50. Ali smo jedini klub sa 50-50, odnos muškaraca i žena. To nam i uspijeva i u rukovodstvima općinskih i gradskih organizacija, ali u našem središnjem odboru među predsjednicima županijskih organizacija jedina je predsjednica Višnja. Jedina je ona predsjednica jer grad Zagreb jednako županijska organizacija. Dakle, to je to. Imamo sada dodatnih članova, ali izvornih članova je. I tu imamo svi zajedno imamo problem. Naravno da nije dobro upražnjavati kvotu radi kvote, nego radi zaista
sadržajnog rada i borbe za prvenstveno ljudska prava u dijelu ženskih prava. Naravno, to se postiže sa jednom, jednom boljom zastupljenošću, ali nije samo u pitanju kvantitet, nego i kvalitet. Ja u životu sam iznimno ponosan na neke moje epizode životne, ne sa ženama, da se razumijemo, nego sa u rješavanju nekih životnih problema u kojem su bile dominantne žene kao zaposlenice. Nikada neću zaboraviti tu agoniju Pazinke u stečaju, nikada neću zaboraviti agoniju Tekopa u Puli, dakle ustanove za zapošljavanje invalida po staro, jel? I niko nije bio sretniji od mene, ako se to tako može reći, da su svi ostvarili sve u stečajnim postupcima i niko nije bio sretniji od mene kad smo u tom Tekopu na zgarištu stare firme, tada je bio ministar Vidović, razumijevanjem i ministarstva i svih institucija u Hrvatskoj, osnovali jednu firmu za zapošljavanje, odnosno ustanovu za zapošljavanje osoba s invaliditetom, Tekop Nova, gdje i danas od 25 zaposlenih je 15 žena osoba sa invaliditetom. I dakle, to ću si uvijek reći da je taj trud, ta žrtva se isplatila. To zaokruženje jedne cjeline da oni mogu zaraditi za svoj život, da mogu biti ponosni i da mogu živjeti od svog rada je nešto što je nezamjenjivo. Od ovog političkog rada sjeća se Gordana da smo raspravljali kad se predlagalo u Hrvatski sabor, ja nisam bio u ovoj koaliciji, bio sam u kontra, ali uvijek smo se razgovarali i surađivali na ovim problemima. Sjećam se da je bilo aktuelno da se ugradi klauzula 50% žena. Dugo smo razgovarali jer smo mi imali jednu odluku u Hrvatskoj stranci umirovljenika još od 2005. godine da ne mogu biti na listi dvije osobe za redom istoga spola. To je osiguravalo najmanje 33%, jednu trećinu zastupljenosti. Naravno da to nismo mogli imati na nekim listama za gradove i općine gdje su nam u stranci svi muškarci. Jednostavno ne možete to napraviti. Dakle, to bi trebalo i kod samog učlanjivanja graditi tu strukturu. Dakle, to nije ono... plaćao da svaki tjedan umirovljenici plešu, bilo bi puno manjeg troška za lijekove. Dakle, prema tome, budite uvjereni, mi ćemo podržati kvalitetan rad foruma žena i stajat ćemo iza svake njihove odluke i u svakom slučaju želimo da taj rad donese konkretne rezultate. Siguran sam da i ovo zajedništvo koje se radi na razini SDP-a, HNS-a, HSU-a, IDS-a ima smisla jer zajednički se može više utjecati u svim zajedno i u svakoj pojedinačnoj stranci i mislim da je to dobar model da se određeni problemi na taj način rješavaju. Evo, još jednom uz zadovoljstvo sa ovim današnjim skupom svima vam želim čestitati međunarodni praznik Dan žena, 8. mart. Dakle, i za bolju poziciju žena u svijetu rada, u kući i uopće, ja svoj skromni doprinos dajem, perem suđe, ne volim peglati, ali volio bih da žena pjeva dok mi pegla košulju. Hvala vam lijepa. I za kraj, ako može jedna milenijska fotografija predsjedništva foruma žena, molim vas. Ja mislim da moramo jedan aplauz ovako, svi na otvorenoj sceni.